on šutim. Nisam od početka, sam govorio istinu. Ja sam volio Arnavo, kajem se zbog onoga što sam radio. Znam i ja sam što sam sa mnom kao u tom trenutku. Da počnem ovo djelo. Molim čas i sam se zbog moje lične bezbjednosti i strava za svoju sigurnost omogući da kad budem prebacivan na izdržavanje kaznom, budem upućen i zaštićeni dio KP1 zemlje, to jest treći ili šesti pavijon, jer dok sam u pritvoru već mi je priječen od strane ostali pritvornika. I fizički sam napadnut, te da me straža spasa. Iz tih razloga se bojim da moj život bude ugrožen. Zatvorska straža ima zaveden fizički napad na mene i prijetnje koje su mi upućene. Da će me fizički napad kada budem prebačen u karantin ili u kolektiv. I ovom prilikom želio da se izvinim porodici Adamu. Ostaje mi Adam Vidović. Što su? Dana 27. 2. 2016. godine u Olovu, nakon što su se dogovorili da zajedno usmrte Đogić Arnelu, koja se prethodno duže sedio zabavljala sa Avdijom i nakon prekida veze započela vezu sa drugom osobom, na što je Avdija bio ljubomoran. Avdija je upravljajući putnički motorni vozilo marke Jetta, registarski broj E60J375, vlasništvo Sedmovića Z, odlazi u mjesto Ceribašić i Sokolac, po Brkić Muriza, koji dovozi Olovo, pa su se oko 16 sati ovim vozilom dovezli na lokalitet Čudanski krševi da pregledaju i utvrde mjesto gdje je najpogodnije da nakon što usmrte Arnelu njeno tijelo sakriju, pa kada su pregledali ovaj teren, odvezli su nazad Olovo u kafić Labelo, gdje su konzumirali alkohol, zatim se odvezli do mjesta zvana Brda, gdje je Muriz izašao iz vozila i ostao čekati da se Avdija u Olovu nađe s Arnelom. Istu poveze u dogovoreni prelazi ga je Muriz čekao, pa kako se Avdija po prijednom dogovoru putem Facebooka oko 18.30 sati našao s Arnelom ispred zgrade Carringtonka u Olovu i ova sela u njegovo vozilo na zadnje središte, krenuo u pravcu mjesta gdje je Muriz čekao da Avdija doveze Arnelu, pa dovezavši se do mjesta zvanje Brda, zaustavio vozilo u kojem Muriz ušao i sjeo na mjesto suvozača. Odmah se obratio Avdiji riječima: Avdija, hoćemo li sada? Na što Avdija vozeć na mjestu Čudanski kršev govorio odmah, nakon čega je Muriz između prednjih sjedišta prešao na zadnje sjedište i odmah Arneli počeo zadavati udarce zatvorenim pesnicom predelu glave, na što Arnela zajaukala: joj Avdija, plaćući mola, nemoj molim te. Kada je Avdija u momentu dolaska na mjesto zvana velika aktivina zaustavio vozilo, izašao iz istog, zapalio cigaretu, pa nakon ispušene pola cigarete iz gepeka izvadio PVC uže za vezanje bala sjena, otvorio vrata vozače, mobitelom osvijetlio prostor u vozilu gdje je vidio da Murije sedi na Arneli, koja je bila ležećem položaju, poštom sa glavom naslonjena na prozor lijeve strane vozila, rukama stjezao kod vrata, zadavši od povrede u vidu tijeloma nosne kosti tijeloma lijevog dosjeđišnjeg dijela tijela, donje velične kosti, uz izbijanje prvog gornjeg desnog centralnog sekutića i razdjelinom sluznice i mišića prednjeg dijela gornje strane jezika, te snažnim pritiskom koljena na prednju stranu grudnog koša zadao prijelom grudne kosti sa rasipom tkiva gornje strane desnog i donje strane lijevog griježnja jetre, pa su ovo uže vezali preko usta stježući u jezik i donje lobarski dio glave da ne bi mogla zapomagati, nakon čega je Avdija vozilom nastavlja kretanje prema mjestu Čudanski krševi, dok je upravljao vozilom, jednom rukom dobio po džepu Arnelinog kaputa iz svog sjedišta, iz istog izvadio njen mobitel, saobraćajnu ličnu vozačku kreditnu karticu i novca oko 190 km, pa dovezavši se do utvrđenog mjesta Čudanski krševi, Avdija zaustavlja vozilo, bare mjesto suvozača i preko njega izvlači Arnelu iz vozila, bacio je potrebuške na zemlju, kada Avdija iz vrata vozila uzima nož dužine sa duškom oko 15 cm, isti daje Murijesu, govoreći radi to da ne ostane živa. Pa dok je Arnela ležala licem prema zemlji, Murijesu je lijevom rukom zadigao glavu za kosu i snažno stojeći iznad nje,
Ovim nožem je zadao zaživotne povrede u vidu reznih rana i uboda, i to najmanje 7 reznih rana u vidu duboke rezne rane i klanje, prednje strane središnjeg dijela vrata dužine oko 12 cm, u stopu koje su presječeni mišići, manje krvne sudove, čitav obujem gornjeg dijela dušika uz presjek donjeg dijela štitaste hrskavice grkljana i presjekom prednjeg zida početnog dijela jednjaka, rezna rana gornjeg dijela prednje strane vrata dužine oko 7 cm, rezne rane gornjeg dijela prednje strane vrata, rezne rane desne strane vrata, rezne rane desne prednje bočne strane vrata, rezne rane unutrašnjeg desnog ključnog predela prednje strane gornjeg koša, te 5 ubodnih rana vrata i donje usne u vidu ubodine desne polovice bratka koja zahvata čitavu debljinu donje usne, 2 ubodne desne ubodine desnog dosjedišnjeg dijela vrata sprijeda, ubodina desnog donjeg dosjedišnjeg dijela vrata u dužini kanala oko 10 cm koja završava u zjapu gornjeg dijela jednjaka, ubodina desne strane vrata ubodnog kanala u dužini od 7 cm u dubini vrata u nivou desnog ugla donje veličine vilične kosti i potpunim zasjekom zida desne jugularne vene i presjekom zida desne gornje štitnačke arterije, pa je usred vanjskog isplavljenja prouzrokovanog oštećenjima zidova desne jugularne vene i desne gornje štitnačke arterije kod Danile nastupila smrt, nakon čega Muric govori da posvijetli izbusam je, što je Aldija učinio, vidjevši kako je Muric i dalje drži za glavu zakosu, govoreći izbusam je, nema ništa od nje. Pa na Avdijine riječi, hajmo je sada baciti sa litice u potok, nakon što su je na ovako okrutan način usmrtili, Muric je uzima za ruke, Avdija za noge, kada Muric u rukama ostaje njen svučen kaput koji Muric baca niz liticu, a zatim ponovo uzimaju za ruke i noge snažno bacaju niz 70 metara duboku liticu prema kanjonu rijeke Stupčance, sve koji pada na njenom tijelu nastaju posmrtni prijelomi kosti u krova, bazi, lobanje, obostrano, lijeve ključne kosti, ljevara, obostrano, te kralježnice usred sudaranja tijela sa stijenama ponora, kao i rijeke, pri padu tijela u dubinu ponora, nakon čega sedaju u vozilo i vozeći prema lovu, Avdija zaustavlja vozilo i u rijeku Stupčancu baca noža u toku vožnje iz admiralnog mobitela, vadi karticu, mobitel lomi rukama i baca u granje, nastavljajući vožnju do naselja Solun, gdje Muric u prodavnici kupuje cigarete i 4 pive koje piju tokom vožnje. Zatim u mjestu čunište izlazi iz vozila, peru ruke, bacaju manamice kojim se brisali ruke, nastavljaju vožnju prema Carevoj Ćupriji. Nakon dijelu puta Avdija iz vozila bacaju admiralnu ličnu kartu, a na mostu u Carevoj Ćupriji u rijeku bacaju admiralne ostale dokumente. Pa dolaskom u Carevoj Ćupriji odlazi u kafanu San Remo, gdje su živu muziku pili, pjevali, igrali, plaćali piće gostima, naručivali pjesme i tako trošili admiralni novac sve do 23:30 sati kada su napustili kafanu. Dakle, drugog usmrtili na okrutan način, čime su počinili krivično djelo ubistva iz člana 166.a u vezi sa članom 31 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Pa i sud primjenom naprijed navedenog člana te člana 43 stav 2 i 49 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od po 40 godina. Na osnovu člana 57 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine u kaznu zatvora se uračunava vrijeme provedeno u pritvoru od 29. februara 2016. pa nadalje. Na osnovu člana 78 stav 1 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine optužujemo se izriče mjera sigurnosti oduzimanje predmeta koje su predmeti izvršenja krivičnog djela i to od optuženog Selimovića Čavdije oduzima se mobitel marke Samsung sa zaštitnom crnom gumom, a od optuženog Brkić Muric za mobitel marke Samsung crne boje. Na osnovu člana 88 stav 1 zakona krivičnog postupka Federacije Bosne i Hercegovine pučko vozilo marke 4 Richter skrzanka 60 3375 sačela se vlasnici Selimović Čavdije, jer ne postoji razlozi za oduzimanje ovog vozila. Na osnovu člana 213 stav 1 3 zakona krivičnog postupka Federacije Bosne i Hercegovine porodica oštećena se imovinsko-pravnim zahtjevom upućuje na parnični postupak. Na osnovu člana 202 stav 4 zakona o krivičnom postupku optuženi se oslobađaju od obaveze plaćanja troškova krivičnog postupka, te isti padaju na teret budžetskih sredstava suda. Ja ću zamoliti da sjednete sada pa
Vidi da radi, svaka čast ovom studiju. Da primaju platu svih nas, poreznih obveznika Bosne i Hercegovine. Svaka mi ne mogu da vjerujem. Znači, jasno, sam molim te da završim. Jasno kaže moja Arnela, znači, jasno kaže, osjećam se životno i materijalno ugroženo. I gospodin Sekira kaže, nemam dokaza. Dva puta, znači. Tražio izjavu, ona izjavljuje, osjećam se životno i materijalno ugrožen. On kaže, nema dokaz. Rok žalbe 8 dana. Jel ima nešto više da se kaže nam? Svi mi ne bi se to desilo da je to trebalo na vrijeme. Svi mi imamo djeca. Svi samo pita se ima li on svoje djece. Jel tako njega neko brani? Bog kazne ovako isto ko što on mene kazne. Evo, ovako mu se vratimo isto na kućnom pravdu. Ja mu tako želim. E, tako mu želim. Na kućnom pravdu. Neće na ovom stati, znači, gonit ćemo pravdu. Neće, vjerujte, nigdje u ovoj državi naći posao. Ja ne znam, meni 40 godina ništa ne prestaje. Ja nema svoj Adel. Da su im dali milijun godina. Ja nema svoj Adel. Ušli su se. Nije vladao, snježio. Primjer, mjesto Olova je ona bila. Vozila je traktor, kosačicu. Nema šta, djeta nije rada. U dva sata popo roći, znala je 2 km, i to ovce obiđe. Kad se janje, ona je djeta za 40 kg. Kaže gospodin, ovo krivično djelo postojaće samo ako se prijeti napad na život ili tijelo osobe koje je prijetnja upućena. Nije relevantna prijetnja koja se sastoji stavljanju u izgled nekog drugog zla, a ne na napad na život, tjelesni integritet, neki ostin. Ozbiljna prijetnja objektivno treba da kod sebe, kod osobe koju je upućena izazove osjećaj straha, poruke koje je osumnjičeni Selimović Avdija uputio, Đogić, Arneli i Aldini. Aldina je moja snaha. Pozdravite Jakuba Višću, uspio vam je srediti drva, pa sad ostajete bez drva i bez imovine. Ne možete ni zamisliti šta će vam se tek sada desiti. I SMS poruku sadržaja, pozdravite Jaku, idući putom gori sve. Nećete se moći spasti, pozdravi ukućani. Nisu prijetnje kojima se prijeti napad na život ili tijelo osobe koje su upućene ove prijetnje. Pa šta je onda prijetnje? I love you.